Automobili već odavno nisu luksuz, nego potreba. Ipak dugogodišnja kriza u Hrvata osjeti se i na voznom parku. Prije smo vozili 10 godina stare automobile, sada je prosječna starost veća. Prosječno hrvatsko vozilo staro je čak 13 godina. Dragan bi rado kupio novi skuter, ali... Primanja nisu dovoljno velika, a stambeni kredit je prioritet. A vozilo kad dođe, ako dođe. Za novo vozilo treba izdvojiti znatni iznos, što većini Hrvata sve teže polazi za rukom. I zato mnogi kupuju rabljena vozila. Traže manja vozila, znači manje kubikaže, manje kubima, naravno jeftinija vozila i to je gro potražnje u tom dijelu. Ulaskom u Europsku uniju porastao je uvoz rabljenih vozila. Kažu, postali smo odlagalište. To će se pokazati kroz neko vrijeme. Sigurno da će Hrvatska zapet sa velikom količinom starih vozila. Suvremeni vozači na tržištima otpisuju. Mi ih kupujemo, doslovce to je krama. Stariji vozni park sve više ugrožava sigurnost na cestama. Hrvatska je u dnu sigurnosti i po pokazatelju smrtnosti, ali objektivno se može to opravdati između ostaloga i voznim parkom koji je među najstarijima u Europskoj uniji. U prva 4 mjeseca ove godine ipak je kupljeno više novih vozila nego lani. Prodaja je porasla za 18,6%. Nažalost, nije se dogodilo da se povećao broj, značajno povećao broj automobila kojeg registriraju naši građani. Radi se o flotama koje najčešće registriraju različite leasing i renta car kuće. No nedovoljno za pomlađivanje voznog parka, za što bi nam trebalo najmanje 60 000 novih automobila na cestama u ovoj godini.